pozdrav drugovi od Bosanaca i Hercegovaca iz USA. Danas je nama 4. april, Utah, Salt Lake City. Danas je kod nas pravi kijamet. Pogledajte samo leda ovdje na cestu. Katastrofa, leda ima, udesa ima, snijega je sinoć bilo i još pada. Led je, ispod leda se vide ove bijele linije i čuda. Stvarno, da ne povjerovati da nas je ove godine takva zima snašla i toliki snijeg da ne možeš vjerovati. Pogledajte, leda ima 3 centa sigurno na cesti. Gužve su, da Bog sačuva, na sve strane. Gdje god kreneš, gužva. Biraš cestu, ali ništa probrat ne možeš. Uvijek je isto. I gore. Nevjerovatno. 4. april. A kako stvari stoje, neće, čini mi se kako najavljuju, neće samo Severina vidjeti snijeg u maju. Izgleda ove godine bit će snijega i kod nas i u maju. I onda ćemo pjevat onu pjesmu: snijeg pade na behar, na voće, neka ljubi kogod Boga hoće. Stvarno, ove godine nas je snijeg baš nas je okitio, halal vjera. Nije problem snijeg, nego vala dosadilo je više. Proljeće imamo 6 mjeseci, nam je zima, pa što je dosta. I svako jutro čisti auto, dosadilo više da se non stop čisti auto. Svako jutro, hladno. Evo, pogledajte ovdje. 4. april 2023. godina. I ja već kasnim 45 minuta, što znači loše. U minusu je, cesta ledi, leda ima, svega ima, auta mrdaju polako, ali eto, uglavnom nadat je se, kažu još ovu sedmicu da će biti ovako, pa vidjet ćemo jel će nam išta drugčije biti sljedeće sedmice. Evo ga, budale strane. Eto ti, to ti je
još malo ovoga snijega, da vidite kako to u aprilu izgleda i leda i svega. Ništa, ostajte mi zdravo.